kaže ravnatelj Šibenske bolnice dr. Željko Burić. Ministarstvo zdravstva financirat će edukaciju prostora za smještaj uređaja i takve Lokaković. Jel to plaću? Jel to plaću? To sam ja. Opet omogućiti ne samo na ovu noviju kvalitetniju širenje kvalitete usluga, ali će i ove kvalitete povećati. Može sad ima bratu. Pročitaj. Ja sad prekidam.